Jako je važno pod kontrolom imati centar table. Ime mu je Majur Čovač. Od izbjeglice u Africi stigao je do šahovskog majstora ovdje u Sjedinjenim Državama. Posao mu je podijeliti svoju stručnost sa učenicima u državnim i privatnim školama, šahovskim kampovima i na drugim šahovskim događajima. Tijekom građanskog rata u Sudanu, Žoač, pripadnik plemena Dinka, je bio prisiljen pobjeći iz zemlje sa još 20.000 takozvanih izgubljenih dječaka. Prešao je prvo u Etiopiju, potom u Keniju, gdje je boravio u logoru za izbjeglice 8 dugih godina. No upravo tu je naučio igrati šah. Žoač opisuje opasno dugo putovanje koje polovina dječaka nije preživjela. Da bi jeli, morali su loviti divlje životinje. Tuž našeg putovanja pješke kroz divljinu oko 1000 milja susretali smo divlje životinje, često nije bilo vode. Kada smo stigli u Etiopiju, prvo su nas vratili, pa smo morali natrag preko rijeke i mnogi su se utopili. Malo nas je znalo plivati. Žoač je stigao u Sjedinjene Države 2004. i prvo se zaposlio kao zaštitar. No kada je pobjedio na jednom šahovskom takmičenju, to mu je otvorilo vrata za karijeru učitelja. Žoač vjeruje da šah pomaže mladim na mnogo načina. Neku djecu to baš i ne zanima i naš je posao da ih naučimo da zavole igru, da im objasnimo na koje im sve načine šah može pomoći u životu. To je vještina koja vas uči strpljenju, pomaže u matematici. Učiteljica drugog razreda jedne osnovne škole, Julie Cathon, se slaže. Šah djeci definitivno pomaže u matematici, pomaže im da razmišljaju, u odnosu na budućnost, da planiraju, prije nego povuku potez. To je ključ šaha, ali vjerujem i ključ svakog učenja. Direktorica iste škole, Megan Cayley, kaže da su Čuvač i njegovo znanje šaha uveliko pomogli i djeci i cijeloj školi. On je model momka na kojeg se treba ugledati. Samo kada pomislite šta je sve prošao, kako je pronašao svoju ljubav i pretvorio je u posao svog života. A njegov odnos sa djecom je fantastičan. Žoač uživa u slobodi koju ima u Americi, čak i više nego što uživa u šahu. Ipak, najveća mu je strast prenijeti svoje znanje djeci. Njegov pretpostavljeni Michael Proper napominje da Žoač ima i jednu veliku prednost. Njemu se može vjerovati. Kada djeca pogledaju u njega i vide njegovu jednostavnost i opuštenost, odmah povjeruju da i oni to isto mogu postići, da je to dostižno i za njih. On je tako sjajan i u isto vrijeme tako skroman i djeca vjeruju da i sami mogu biti kao on. Žoač ispred sebe ima jedan veliki cilj, postati međunarodni šahovski majstor. Sa svojim znanjem i strpljenjem, njegov mentor, gospodin Proper, kao i njegove kolege, ne sumnjaju ni jednog trenutka da on to hoće i postići.